Vidim da puno vas me pita i kaže zašto ne ostanemo živjeti ovdje u Hrvatskoj. Nije moguće za sada jer Fabiolu su uzeli u ovoj firmi da ona bude glavna za cijeli Meksiko i Južnu Ameriku. Znači ona sve to kontrolira i samo zbog toga su je uzeli. Ima mogućnost premještanja za par godina, ali zamislite ovo, na primjer, ako hoće u Poljsku se premjestiti ili ima neke kolege Poljake, ako hoće u Poljsku, oni će njoj smanjiti plaću jer gledaju po gradovima kakva je cijena života, znate. A Mexico City je skuplji nego živjeti u Poljskoj, tako da zato je cijena veća. Ali opet, mislim, skuplje, ne znam kako oni to gledaju. Oni gledaju rentu u centru, znaš, a mi smo izvan i tako. Izgleda da zato što sam promijenio lokaciju, nisam u Meksiku, nego sam tu, YouTube je počeo pokazivati moje videe vama, ljudima odavdje, mislim u Europi, i zato evo ovaj video sad ima 25.000 pogleda, ne mogu vjerovati, moji videe inače imaju 1.000 do 2.000 pogleda, evo isto ovaj prošli sada, evo ovaj prošli u par sati već ima 1.000, što inače meni u tjedan dana skupi 1.000, tako da, eto, hvala vam na gledanju, čitam komentare, ono stvarno su super. 99% su pozitivni, ovi negativni to ja izbrišem, odmah blokiram, neće mene niko zajebavat na mom kanalu i vrijeđat, tako da eto, hvala vam ljudi. For now you think you will have to stay another week? At least a couple, 3 days or something like that. My boss is telling me, I will do whatever you want, but there is still coming up some errors. Kao što ste vidjeli, Fabiola se javila iz Meksika. Priča da će izgleda morati ostati još par dana tamo, ako ne i tjedan dana. Ja sam joj rekao možda najbolje da ni ne dođe, jer znači bila bi samo tjedan dana u Hrvatskoj i onda bi morali ići u Njemačku i od tamo letiti opet za Meksiko. Tako da taj jet lag je tako strašan da ja mislim da je bolje da ona ostane. Una vamos a ver un gato. Sí. Ellos están en cárcel, ¿sabes? Ah, sí. No me toques porque tengo salina. Bili smo u novoj dječjoj kući u centru Rijeke. To je potpuno novo. Ja nisam ni znao da postoji. Stvarno je super, jer to je prije bila ruševina. Sve se raspadalo, ali eto sad su preuredili u dječju kuću. I djeca lijepo unutra imaju igračke, ne znam, imaju balone, one hula hula, mogu crtat. I to je sve besplatno, što je super. Kaže mi prijatelj, oni ovdje dođu po zimi, kad nemaš di odvesti djecu, onda je super. Zato je sad malo prazno, djeca su bila na plaži vjerojatno s roditeljima. Ali mi smo došli vidjeti kako je. Ima vani isto kafić za sjest i unutra. I sada je unutra klima. Kaže mi prijatelj da do prošle godine nije bilo, ali su valjda popravili sad ili ugradili, ne znam. I ogromno je, na 3 kata je, na vrhu je jedna soba, sva oblijepljena s tepihom, tako da moraš se izu tamo i djeca se baš vole igrati. Super stvar i sviđa mi se vidjeti ovakve stvari u mom gradu. Nalazimo se u bivšoj vojarni u Rijeci. Da li je neko od vas starijih bio ovdje u vojsci? Vjerojatno sam vam jako mali kupovao pive, išao u dućan tu u vojnicima. Čudno mi je jer ovo je nova cesta. Tu su prije inače bili tenkovi, onaj poligon i tenkovi, sad toga nema. Ovak se sjećam, tu smo ko mulci istraživali, zezali se ovdje. Ali ova cesta je nova, ovo nije bilo ovako. I to vam je sada kampus, riječki kampus. Ne, od tuda ćemo, evo sad se dole možete spuštati po ovoj novoj cesti. Samo dole, tamo do zida. Ne. Ne? Skroz tamo, vidi. Skroz gore, ajde. Noć će nas. A ova kamera ne radi dobro po noći. Jel da, Lana? Jel ti se sviđa ovdje? Gle, ovo je sve novo, ovu ulicu, ja, to prije nije bilo. A ovdje je bio za helikoptere sletat. Za bolnicu, ne znam da li još uvijek to radi. A lijepo je biti nazad malo, ono, sjeti se s djetinjstva i to. Kažem, nisam ja sad 20 godina vani, ali opet promijenilo se, ovo je sve novo. I onda se pokušavam sjetiti kako je bilo, znaš. Kažem, eto, skoro 9 godina nisam ovdje. Hoćeš da te guram? Vidi, Lana, di je?
Maja vježba kočit jer ova biciklica ima kontru. Ajde da vidimo. Sad unazad. Evo ga, bravo. Više se ne bojiš sad, jel da? Sad možeš do dole skroz ići do mora, vidi more se, vidi Cres. A ova mala, pa ti, kako ćeš ti zakočit? Bravo. Ti se manje bojiš. I ucrknut ćemo mi baterija. Nastavit ćemo onda drugi dan neki. Evo da vam snimim, tu smo prije 5 godina slavili Majin prvi rođendan. Sad ćemo vjerojatno ići na cugu. Tu smo na Žurkovu sada. Ej, cure su dole, ne znam da li se vide, sjede tu sa nonom. Na toj plaži smo. Rekao sam prije, neću baš ljude snimat tu po plaži, nije mi to baš fora, ali evo, samo da vidite di smo. Tu smo lijepo parkirali, odmah našli parking gore. Evo tu su vam mi na ovoj Betanskoj dole. Nema ljudi, sad je nekih 2 popodne. A gore smo odmah našli parking i to u hladu. Evo dosta za danas, stiže nam oluja. Ili bar neka kiša će past. Je li bilo dobro? Super. Super. Uzbrdica. Moram priznat da mi je čudno što se skoro hrvatski ne čuje. Ono, čujemo na plaži poljski, češki, čak i Filipinci, neki su bili, Indijci, ne znam. Najmanje smo hrvatski čuli. Idem zamiješiti tijesto za picu, radit ćemo danas ovu u tepsi. Već sam bio radio u Njemačkoj. Bila je dobra? Super. Ali Fabiola je probala prvi put i kaže, ona tvoja je bolja druga. Pa kad je bolja peć. Bolja je peć, da, bolje je tijesto. Ono što radimo u Meksiku. Pola kile brašna, a negdje pola ove žličice. Ćemo malo izmiješati. Gdje ćeš, deda? Pustit ćemo jedno 15 minuta pa ćemo opet napraviti lopticu i čudno mi je ove male raditi, ja inače imam, napravim par komada i onda imam tu sve. Vidit ćete u Meksiku kad budem snimao. Znaš mi je drugačije ovo brašno, mama? Nekako je gušće. To isto, može. Da je jedan stavak se fino. Baš je fino. Baš ova salama, dobra, je da? Evo nas opet s mora, mrtvi smo, djeca spavaju, mama se tušira, ja sam se sad utuširao. Nego imam za kraj ovog videa jednu lijepu vijest. Fabiola uspije dolaziti na vrijeme, znači doći ovu subotu i super će nam biti jer dolaze isto svi iz Njemačke, moj tata i svi, tako da će cijela obitelj biti na okupu. Bili smo u Njemačkoj, ali mi smo bili u hotelu, pa vamo tamo, nismo bili svi u jednoj kući, tako da bit će sljedeći video super, svi smo na okupu.